I kada ste mislili da se to nikada neće dogoditi, da je iskupljen u bespućima audiovizualne zbiljnosti film Visoka modna napetost. Dolazi ložak i na večer 28. studenog. Prvi hrvatski film u povesti ekzi u kinematografiji koji pomiče granice zbilje jave, sna, mita, teza, zamjena, teza, fraza i parafraza. Film hibrid žanrova, film fikcije i faktografije, i igran, i dokumentaran, i tužan, i smiješan. Film Visoka modna napetost prvi je blockbuster produkcijske kuće Zona Sova, nastao bez pomoći ljevice, desnice, crne banke, gay lobija, velikih i malih sila i multinacionalnih korporacija. Visoka. Prvi domaći film o tri brata i tri posve različita svemira i jednom kraju svijeta. Plus priča obitelji, ambiciji, politici, natalitetu, kriminalu, obitelji koja to više ne želi biti i obitelji koja će to tek postati. Mišo Mihoćević, Miran Kurspahić, Stipe Mesić, Bojana Petrović, Marijana Mikulić, Mio Jurišić, Marija Škaričić, Koran i Bojan Avojec. Film Visoka modna napetost ubija poput pušenja i stvara tešku ovisnost. Nemojte ni počinjati gledati ako niste spremni gledati ga ponovo. Ovdje svetioni i pjubo. Za indikacije, kontraindikacije i nuspojave neželjene posljedice kontaktirajte svog liječnika ili njegovika. Primam SOS signal. Obavezno gledati na dobrim zvučima.